Zagreba. Kanjejas, Kanjejas pušteno na crtu i to će biti Horvatovo isključenje. I evo reakcije Tofta Hansena i evo sada ozbiljnih udaraca tu. To će biti crveni kartoni i na sve strane sada će letjeti, to nije dvojbeno. Nije sporan prekršaj. To je odgovor Horvata na ono što je napravio Toft Hansen prije nekoliko trenutaka. Kapetan nije izdržao, morat će na klupu. Jasno je, ali sasvim sigurno zbog ovakve reakcije i Toft Hansen zaslužuje da ode u splačionicu. Došao je Gislason na drugu stranu. On bi raspravljao i dijelio pravdu tu Zlatku Horvatu. O, dragi moj Gislason, treneri to ne rade. Evo sada razgovora tu sa Mazejkom. Crveni karton je već u rukama Gatelisa, samo kratki dogovor sa Konješnijem koji to možda bolje vidio sa zapisničkog stola tko sve treba dobiti kartone. Damir Kajba je dolje pored Zlatka Horvata, primiruje ga, a ovdje se sada prebrojava tko sve mora ići u slačionicu. Kada pokazuje Konješni na Tofta Hansena i on će morati sasvim sigurno nakon ovakvog okršaja i reakcije, nije dvojben ovaj prekršaj, apsolutno Horvata tu je laktom ušao u njegova leđa u padu, ali pogledajte sada ovu reakciju Tofta Hansena. Dvije minute je Toft Hansen dobio, a Horvat će dobiti crveni karton, izvadio je žuti najprije Gatelić, crveni karton za Horvata, Toft Hansen samo dvije minute. Zlatko je svjestan toga, pokazuje Nikolić da bi možda trebalo biti to samo dvije minute, ali ne, nažalost crveni karton, Toft Hansen ide na klupu, Ljutnik paca tamo ručnik. Tri minute do kraja. Drugo isključenje Tofta Hansena. Da, evo, to je bio taj trenutak. Mazejka pokazuje na dvije minute. A Gatelis isključenje Horvata. I još je netko kod Zagreba isključen. Tako da četvoricom će Zagreb ostati u obrani.